svijet takav kakav je prepoznaće te naša plemenita nastojanja i vidjet će da smo mi ti ljudi, ta populacija koja jednostavno zrači dobrotom, koja zrači civilizacijskim manirima i kulturom i pred kojom je budućnost i ona će morati priznati nama te vrijednosti. Zato ja želim da kažem da mi pripadamo, vjerujem da ste vi, koji sam duboko ubijeđen, jer naš opstanak i istrajavanje sa ovim što činimo znači potvrdu naše vjere, opredjeljenost našu da ćemo ako Bog da inšala dolaziti, oživljavati ove naše toprake i da ćemo nastaviti činiti dobra djela. Kao što Allah Đelešanu kaže, velika nagrada, obilna nagrada, neizmjerna nagrada Božja i dobrota pripada onima koji se odazovu. Ovdje da se podsjetimo šta nam se dogodilo u prošlosti, ali ovdje se i uči šta nam se može dogoditi u budućnosti. Dužni smo stvoritelju koji nas je stvorio, roditelju koji nas je odgojio, branitelju koji nas je branio. Dug prema stvoritelju vraćamo vjerovanjem i djelovanjem na putu dobra koje koristi ljudima. Najbolji su oni koji koriste ljudima, a najgori su oni koji ljudima štete. Naš dug prema roditelju je da ga pazi kad oslabi, baš kao što je i on pazio nas kad smo bili nejaki u bešici. Tako jednostavan, a opet za neke tako težak dug. Ne, nije dug težak. Težak je ljudski zaborav, odnosno ljudski nemar. Ovdje, danas, mi svoj dug vraćamo branitelju tako da ga ne zaboravimo, kao što ne zaboravljamo svoj dug prema stvoritelju koji je dao da ovdje danas budemo slobodni. Da bi otkrili od zaborava našu povijest, Medžlis Islamske zajednice Gacko pokrenuo je inicijativu izgradnje šehijskog spomen obilježja u Kuli Fadžadića za ubijene Bošnjake u protekloj agresiji. Obzirom da su borački fondovi nedostupni šehijskoj i boračkoj populaciji u manjem BH entitetu, krenuli smo skromno u ovaj projekat. Pored iskrene želje da zajednički odužimo svoj dug našim braniteljima, naišli smo na opstrukcije kvazi patriota i takozvanih prvoboraca. Bogu hvala, naše stanje ovisi o našem unutarnjem povjerenju koji se temelji na istini i međusobnoj iskrenosti. Vremena se mijenjaju, pa tako i uvjeti našeg opstanka i napretka. Mijenja se i karakter našeg junaštva. Danas je junak onaj koji zbliži braću do zajedničkog cilja, koji zna širiti povjerenje među braćom tako da smo svi jači na putu istine i pravde. Vjerujem da ćemo svi skupa iznijeti ovaj naš dug prema gatačkim šehidima izgradnjom šehijskog spomen obilježja. Stoga je i današnja serija umjerena u ovu svrhu. Čast mi je i zadovoljstvo poslati muftiju Mostarku Sejda Efendiju Smajkića, koji je ovdje drag i radoviđen gost, da nam se obrati i da pečat našem današnjem druženju. Mufti Efendi Smajkić. 5 do 3, evo vidite, Teferića nigdje, tako reći ništa.